أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم On vam je već u knjizi objavio, kad čujete da Allahove riječi poriču i da im se izruguju, ne sjedite s onima koji to čine dok ne stupe u drugi razgovor, inače bit ćete kao i oni. Allah će sigurno zajedno sastaviti u džehennemu licemjere i nevjernike. Reci, meni je doista jasno ko je gospodar moj, a vi ga ne priznajete. Nije u mojoj vlasti ono što vi požurujete. Pita se samo Allah. On sudi po pravdi i on je sudija najbolji. Reci, da je u mojoj vlasti ono što požurujete između mene i vas bilo bi svršeno. Allah dobro zna nevjernike. Kada vidiš one koji se riječima našim rugaju, nek si daleko od njih sve dok na drugi razgovor ne pređu. A ako te šeitan navede da zaboraviš, onda ne sjedi više s nevjernicima kad se opomene sjetiš. Kad je gospodar tvoj nadahnuo meleke, ja sam s vama, pa učvrstite one koji vjeruju. U srca nevjernika ja ću strah uliti, pa ih vi po šijama udarite i udarite ih po prstima. I kad su ti nevjernici zamke razapinjali, da bi te u tamnicu bacili, ili da bi te ubili, ili da bi te prognali, oni su zamke pleli, a Allah ih je ometao, jer Allah to najbolje umije. A kad su oni rekli, Bože, ako je ovo zbilja istina od tebe, ti pusti na nas kamenje s neba kao kišu ili nam pošalji patnju nesnosnu. Oni koji ne vjeruju, troše imanja svoja da bi od Allahova puta odvraćali. Oni će ih sigurno utrošiti, zatim će zbog toga žaliti i na kraju će pobijeđeni biti. A oni koji ne budu vjerovali, u džehennem će biti potjerani. Da bi Allah dobre od nevaljalih odvojio i da bi nevaljale jedne na druge naslagao, a onda ih sve u gomilu zbio i u džehennem bacio, oni će doista biti izgubljeni. A da si samo vidio kad su meleki nevjernicima duše uzimali i po licima ih njihovim iz traga udarali, iskusite patnju u ognju. Oni s kojima ti ugovore sklapaš, pa oni svaki put, ne bojeći se posljedica, krše ugovor svoj. Čim primijetiš vjerolomstvo nekog plemena, i ti njemu isto tako otkaži ugovor. Allah u istinu ne voli vjerolomnike. I neka nikako ne misle oni koji ne vjeruju da će se spasiti. Oni doista neće moći umaći. Oni koji vjeruju i iseljavaju se i u borbi na Allahovom putu zalažu i metke svoje, i živote svoje, i oni koji daju utočište i pomažu, oni jedni druge nasljeđuju. A onima koji vjeruju, a koji se nisu iselili, vi ne možete, sve dok se ne isele, nasljednici biti. A ako vas zamole da ih u vjeri pomognete, dužni ste im u pomoć priteći,
osim protiv naroda sa kojim one napadanju zaključan ugovor imate. Allah dobro vidi ono što radite. Mnogobožcima s kojima imate zaključene ugovore, koje oni nisu ni u čemu povrijedili, niti su ikoga protiv vas pomagali, ispunite ugovore do ugovorenog roka. Allah zaista voli pobožne. Ako te neki od mnogobožaca zamoli za zaštitu, ti ga zaštiti da bi saslušao Allahove riječi, a potom ga otpremi na mjesto pouzdano za njega, to zato što oni pripadaju narodu koji ne zna. Kako će mnogobožci imati ugovor sa Allahom i poslanikom njegovim, ali s onima s kojima ste ugovor kod časnog hrama zaključili, sve dok se oni ugovora budu pridržavali, pridržavajte se i vi. Jer Allah zaista voli pobožne. Ako prekrše zakletve svoje poslije zaključenja ugovora s njima, i ako vjeru vašu budu vrijeđali, onda se borite protiv kolovođa bez vjerstva. Za njih doista ne postoje zakletve da bi se okanili. Mnogobožci nisu dostojni da Allahove džamije održavaju kad sami priznaju da su nevjernici. Djela njihova će se poništiti i u vatri će vječno ostati. O vjerovjesniče, bori se protiv nevjernika i licemjera i budi prema njima strog. Prebivalište njihovo bit će džehennem, a grozno je on boravište. Reci, sam od sebe ne mogu nikakvu štetu otkloniti, ani neku korist sebi pribaviti. Biva onako kako Allah hoće. Svaki narod ima konac, i kad konac njegov dođe, ni za tren ga neće moći ni odložiti, ni ubrzati. Reci, kažite vi meni, ako će vas kazna njegova noću ili danju zadesiti, zašto je onda požuruju mnogobožci? Zar ćete tek onda, kad se dogodi, u nju povjerovati? Zar tek tada, a ranije ste je požurivali? Zatim će se reći onima koji su se prema sebi ogriješili, iskusite patnju vječnu. Zar se kažnjavate više nego što ste zaslužili? Reci robovima mojim da govore samo lijepe riječi, jer bi šeitan mogao posijati neprijateljstvo među njima. Šeitan je doista čovjekov otvoreni neprijatelj. Zato trpi njihove riječi i obavljaj molitvu, hvaleći gospodara svoga, prije izlaska sunca i prije zalaska njegova, i obavlja je u noćnim satima i na krajevima dana, da bi bio zadovoljan. Zato ne čini nevjernicima ustupke i Kur'anom se svim silama protiv njih bori. A ako te budu nagovarali da drugog meni ravnim smatraš, onoga o kome ništa ne znaš, ti ih ne slušaj i prema njima se na ovome svijetu velikodušno ponašaj, a slijedi put onoga koji se iskreno meni obraća. Meni ćete se poslije vratiti i ja ću vas o onome što ste radili obavijestiti. Zato strpljivo podnosi ono što oni govore, i veličaj gospodara svoga, i zahvaljuj mu prije sunčeva izlaska i prije zalaska. Allah vam ne zabranjuje da činite dobro i da budete pravedni prema onima koji ne ratuju protiv vas zbog vjere,
i koji vas iz zavičaja vašeg ne izgone. Allah zaista voli one koji su pravični. O vjerovjesniče, bori se protiv nevjernika i licemjera i budi strog prema njima. Njihovo prebivalište bit će džehennem, a užasno je to boravište.